Obitelj Vučković nije razmišljala niti trenutka. Ponudili su privremeno sklonište za izbjeglice iz Ukrajine. Ideja je došla spontano, dakle, nakon smrti bake i djeda moga supruga. Ostala je prazna nekretnina prije godinu dana, tamo nitko više ne živi. Jednostavno privatnim putovima saznali smo da je potreban smještaj za dvije obitelji iz Ukrajine i suprug je odlučio ustupiti svoj dio nasljedstva te nekretnine za prihvat izbjeglica. U njezinom su domu privremeno smještene tri žene i dvoje djece. Uvijek bi se moglo, dakle, smjestiti još možda eventualno jedna obitelj, međutim sad trenutno nemamo nekakvih zahtjeva. Već više od mjesec dana su pristigle osobe, pojedine još u prvim danima ukrajinske krize, a i dio njih, najveći dio, stigao u prostore koji su mobilizirani za njih. U dva mobilizirana objekta zajedničkog stanovanja 53 su osobe. Ja bih svakako apelirala na sve koji imaju mogućnosti i volje i žele pomoći da ovim ljudima pomognu i ustupe svoj prostor, i svakako bih molila da ljudi ne pokušavaju zarađivati na ovim ljudima i da iz ove situacije koja je dakako tragična za njih ne vide mogućnost za ostvarivanje profita. Izbjeglice u Brodsko-posavsku županiju stižu i dalje, a koordinacijom stožera grada, županije, organizacija i udruga svima se odmah pruža smještaj te osigurava sve što im je potrebno. Ono što je bitno za reći onima koji su smješteni u prostorima stambenih jedinica svojih prijatelja i rođaka, svakom smo osigurali pakete hrane, higijene i raznih drugih potrepština. Kako pomoći? Najbolji savjet je konkretno s onim što je izbjeglim osobama trenutno potrebno. Analiziramo potrebe svih naših raseljenih osoba i po njihovim potrebama odgovaramo na njihove zahtjeve. Svi vi koji želite pripomoći možete uvijek pratiti stranice Crvenog križa na kojima mi točno u tom tjednu objavljujemo što trebamo. Ako to trebaju cipele, ako trebaju odjeća, ako trebaju trenerke ili bilo što drugo, evo, nadam se da će ovo sugrađani prepoznati i do nijeti. Do sada je to uvijek bilo tako i solidarnost naših sugrađana je jako visokoj razini, pa se ovom prilikom zahvaljujem, znači, pojedincima, tvrtkama, školama, osnovnim, srednjim, udrugama, raznim organizacijama koje su to prepoznale. Potrebe ljudi koji stižu u Hrvatsku iz ratom zahvaćenih područja su različite i dok su neki stigli spakirati kofere i najpotrebnije stvari, drugi imaju osnovne potrebe poput odjeće, obuće, ortopedskih pomagala. U proteklom vremenu podijelili smo 255 kg hrane, 39 paketa higijenske potrepštine i, ono što je za važno reći, čak 240 kg odjeće. U Brodsko-posavskoj županiji trenutno je oko 130 osoba iz Ukrajine. Izbjeglička kriza 2022. je još jedna prilika za pokazivanje humanosti prema onima koji su pred ratom pobjegli na sigurno. Sve materijalne donacije, pozivaju iz Crvenog križa, moguće je predati u gradskom društvu u Kumičićevoj 3.